Dobar dan svim gledaocima Atlas televizije. I danas vas akcija vodi kroz najbolju ponudu najrazličitijih proizvoda i usluga na crnogorskom tržištu. I danas vas podsjećamo gdje po najpovoljnijim uslovima možete da kupite garderobu, posteljinu i gdje to za najmanje novca možete da odsidnete kada dođete do Podgorice. Ukoliko želite da i vi predstavite svoju radnju, proizvode, povoljnu ponudu, pišite našem marketing timu na marketing@rtvatlas.tv i priuštite sebi promociju po sjajnim, također akcijskim uslovima. Dobrodošli u emisiju koja čuva vaš džep i cijeni vaše vrijeme. Opustite se ispred svog TV prijemnika jer upravo počinje akcija. Naš prvi prijedlog je Body Orange, sjajna linija donjeg veša, spavaćeg i modnog programa za sezonu 2013. Riječ je o odlično dizajniranim modelima prirodnih materijala sa specijalnim popustom upravo na modele koje ćete vidjeti sada. Uživajte! Body Orange Underwear je brend koji se za vrlo kratko vrijeme pozicionirao širom Srbije, Slovenije kao i Crne Gore. Kreativni tim koji radi na izradi i plasmanu proizvoda ima višegodišnje iskustvo sa tkaninama, radeći sa ino kompanijama iz Italije, Francuske i Njemačke i trudi se da prati svjetske trendove u oblasti donjeg veša, spavaćeg i modnog programa. Već sa prethodne dvije kolekcije Body Orange Underwear postao je prepoznatljiv po kvalitetu, dizajnu i asortimanu. Moto Body Orange Underwear je dodir prirode u skladu sa prirodnim porijeklom tkanina od kojih su izrađeni modeli. Svi modeli su od kombinacije pamuka, svile, viskoze i francuske čipke. Također u maloprodajnim objektima Orange zastupljen je širok asortiman brenda B Underwear iz najnovije kolekcije jesen-zima 2012-2013. Osim pomenute ponude u buticima Orange u ponudi je široki asortiman muških i ženskih torbi, novčanika i marama. Muške torbe možete kupiti već od 13,90 eura, ženske torbe već od 23,90 eura, novčanike već od 5,90 i marame već od 7,90 eura. Kao i uvijek, butici Orange su za vas pripremili specijalne nedjeljne popuste. Prodajna mjesta u Crnoj Gori nalaze se na sljedećim adresama. U nastavku druženja pozivamo vas da posjetite butik San koji se nalazi u samom centru grada u ulici Slobode broj 30 gdje ovih dana možete da nađete na sniženju od 30 do 50% sjajan izbor posteljine, jastuka, muškog i ženskog donjeg veša kao i papuča za djecu i odrasle. Sada ćemo vam pustiti snimke modela koji su trenutno u prodaji i na sniženju. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선호해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해. 커피 식기도 전에 원샷. 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디
여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해 Za kraj savjetujemo vam da kada dolazite u Podgoricu i imate potrebu za noćenjem ili jednostavno kvalitetnim odmorom, pođite do hotela Lovćen koji se nalazi na Petrovačkoj magistrali ili ih jednostavno pozovite na 020 069 201 i rezervišite sobu po najnižim cijenama na tržištu. Najpovoljniji smještaj u Podgorici. Hotel Lovćen sa 3 zvijezdice oaze mira i udobnosti, smješten u Podgorici, gradu zavrele energije i burnog života. Novootvoreni hotel predstavlja idealnu bazu kako poslovnim ljudima, tako i onima koji putuju iz uživanja. Raspolaže fantastičnim kapacitetima unutar objekta i van njega. Veliki parking sa noćnim čuvarom, bežični internet, klimatizovane sobe, room service, kafe bar, restoran, šef na recepciji, boravak za kućne ljubimce, animatori za djecu, animatori za odrasle. Vrhunska usluga, domaćinski odnos prema svakom gostu, bogata nacionalna trpeza koja obiluje domaćim, autentičnim jelima i velikim izborom strane kuhinje. Prateći sadržaj zaokružuje sliku hotela Lovćen u srcu svakog posjetioca. Težimo da vam približimo našu ekskluzivnu hotelsku ponudu, ne zaboravljajući naše najljepše običaje i tradiciju naših predaka. Hotel Lovćen, to je doživljaj koji ćete pamtiti, emocija koju ćete željeti da ponovo osjetite i mir kojem ćete težiti. Nemojte da nas zaboravite, tu smo svake subote u 18.30, nedjeljom u repriznom terminu od 12 sati. A tokom nedjelje naš marketing tim vam je na raspolaganju. Dobrodošli u naše društvo, budite dio najbolje ponude na crnogorskom tržištu. Mi smo jedini TV vodič za povoljnu, pametnu kupovinu u Crnoj Gori. Prijetan ostatak dana.